Prije 47 dana već godinama potplaćeni pravosudni službenici okuražili su se štrajkom tražiti poboljšanje svojih radnih uvjeta. Sram ih bilo, ma kako se samo usuđuju ne biti zadovoljni s plaćom znatno nižom od hrvatskog prosjeka. Na leđima tih ljudi leži cijeli hrvatski pravosudni sustav. Nijedan sudac ili sutkinja ne može funkcionirati bez njih. Nijedan sud, nijedan zemljišnik, nijedan se predmet ne može riješiti bez njih sustav ne funkcionira. Ali ta njihova nužnost nije reflektirana u njihovim plaćama, rade za ispodprosječnu plaću i u neadekvatnim uvjetima. Pokušavali su upozoravati, razgovarati, pregovarati, argumentirati, uvjeravati, demonstrirati, pokušali su sve druge opcije prije štrajka, ali su se hrvatska Vlada i resorni ministar u potpunosti oglušili. Ignorirali su ih. Pa je li možete zamisliti takvo poniženje kad radnici u našoj državi pregovaraju uporno i opetovano, progovaraju o lošim uvjetima u kojima rade, a njihova hrvatska Vlada ih u potpunosti ignorira i time im zapravo niti ne ostavlja drugu opciju osim štrajka. A štrajk je jedno od temeljnih sredstava kojim radnici mogu organizirano inzistirati na poboljšanju svojih radnih uvjeta. To je pravo na štrajk zajamčeno i međunarodnim aktima kao jedno od temeljnih prava i sloboda čovjeka. Samo autokratski, totalitarni, diktatorski režimi zabranjuju i silom guše štrajkove. Normalne demokratske države razgovaraju, raspravljaju, pregovaraju. I koji je put izabrala naša Vlada? Izabrala je diktatorski put sile. Eto kakvo smo mi društvo. Naša je Vlada prvo pokušala štrajk proglasiti nezakonitim, a kad to nije prošlo, poslali su policiju na mirne štrajkaše, a onda su ih odlučili financijski kazniti, to jest ucijeniti, tako da neće im povećati plaće, nego će im te plaće uskratiti, jer su se usudili pobuniti, jer su usudili progovoriti o svom nezadovoljstvu. Tako se ponašaju nasilnici. To je mobing, to je maltretiranje radnika od strane nekog tko je na poziciji moći, to je ucjenjivanje i to su prijetnje. To je nasilničko ponašanje bez imalo sumnje. Da se tako ponaša muškarac prema ženi, ona bi imala svaku osnovu za prijaviti ga policiji. A kako da se ovi radnici, kome da oni prijave nasilnike, kako da se oni obrane od onih koji ih ugnjetavaju? A skupa s njima platiti će ceh cijela država, jer funkcioniranje ove države uvelike ovisi o poslovima koje ti ljudi obavljaju. Imali smo prilike za čuti kako ti ljudi zaposleni u pravosudnom sustavu nisu zadovoljni, kako odlaze iz tog sustava, a na nove se natječaje nitko ne javlja. Kad ovi koji su trenutno zaposleni kroz 10 do 15 godina odu u mirovinu, tko će raditi u tom sustavu? Tko će obavljati te poslove koji su esencijalni za funkcioniranje ove države? Kad će se Vlada sjetiti rješavati problem koji je sada već evidentno da će imati za 10-ak godina? Sad kad je on evidentan, sad ga se treba rješavati, djelovati preventivno umjesto da ga se ignorira na štetu cijele države. Vlada tvrdi da bi popuštanje zahtjevima štrajka bilo tek parcijalno rješenje i da im zato neće popustiti jer bi, zamislite, to bilo nepravedno. Na stranu to što su u nekim drugim resorima ipak postupali parcijalno, na stranu to što je ta parcijalnost tek friško i smišljeni jeftini izgovor. Fokusirajmo se malo na ovu brigu HDZ-a o nepravdi. HDZ je odjednom sustavno zabrinut za nepravdu. Ma zamislite. Nakon cijele serije ministara i jednog, za sada jednog, bivšeg premijera koji su završili na optuženičkim klupama i zatvorima nakon pravomoćne presude cijeloj stranci, zamislite, HDZ je odjedanput zabrinut za nepravdu. Kakav oksimoron! Kakav oksimoron! A nije im nepravda ovakvo tretiranje pravosudnih službenika, to nije nepravda, to je očito ok. Nedavno je napravljena i anketa o standardu života i uvjetima rada pravosudnih službenika, ovih koji sada štrajkaju. Jedan od podataka iz te ankete, koliko se moglo u medijima čuti, jest i činjenica da oni iz svoje plaće za uživanje u kulturnim sadržajima mogu izdvojiti, znate koliko? 0. To vam pojednostavljeno onima koji ne razumiju znači da ti radnici sebi ne mogu priuštiti odlazak u kino. Ne mogu si priuštiti odlazak u kino. Ti ljudi, kao i svaki drugi prosječni hrvatski građanin,
ali i kao onaj ne baš prosječni poput na primjer ministra moraju svaki mjesec pokrivati troškove života, moraju plaćati hranu, higijenske potrepštine, stanarine, režije, rate kredita, gorivo za auto i cijelu seriju drugih troškova života. Isto kao ministar. Međutim, ministru ipak malo lakše jer ima mrvu veću plaću. Znamo svi kolika je to plaća. Zamislite si taj broj u glavi i onda ga prepolovite. I onda ga još jedanput prepolovite. Eto toliko i manje imaju ovi radnici koji sada štrajkaju. S manje od 1/4 ministrove plaće moraju podmirivati iste troškove života. Uz to, za razliku od ministra, nemaju službeno vozilo i vozača, niti svakodnevni topli obrok po povlaštenoj cijeni. Pa naravno da štrajkaju. Šta će drugo? Naravno da štrajkaju. Nije im ostavljena niti jedna druga opcija i čudi me da su i ovoliko izdržali. Svesrdno se nadam da Vlada neće silom nametati svoju samovolju poput nekog siledžije, nego da će ipak nakon svega ovoga shvatiti da mora promijeniti pristup prema svojim građanima, prepoznati pravu nepravdu u cijeloj ovoj priči, te iako im je to možda neprirodno, ipak djelovati u interesu ove države i njenih građana. Zahvaljujem.